uz pomoć svemoćnog Ra. Predstavljamo vam za vaše zadovoljstvo egzotičnu ljepoticu iz daleke zemlje. Nudimo vam ovaj nježan pustinjski cvjetak. Pa da pogledamo taj pustinjski cvjetak. Ovo je prije pustinska kobra. Nisi baš neki krotitelj zmija, a? Zato je dajem tebi. A ne, velikodušan si, ali... Neće mene davati nikome, a osobito ne nekom bahatom razmaženom dvorskom derištu. Dopustit ćeš joj da tako razgovara s tobom? Pokazat ćeš dužno poštovanje prema egipatskom princu. Ali ja ti pokazujem onakvo poštovanje kako zaslužuješ. Nikakvo! Ne, čekajte! Smiri se! Pusti, Juže! Zahtjevam da me oslobodiš! Smiri se! Pusti me! O, dobro ako to želiš. I tamo! Osušite i pošaljite vodaje princa Mojsija. Ako ti je po volji, oče, prvo što ću učiniti kao namjesnik, bit će imenovanje Mojsija glavnim kraljevskim arhitektom.